Koliko voliš godina, Smajlo? 91. 91? Da, I došao si pješice na džumu? da. Maša. Koliko si dugo u Švedskoj? U Švedska sam došao sad. Došao sam u petak U petak? prošle, da. A ti ne živiš ovdje? Pa živim sada. Doselio u Švedsku? Pa ja imam mjesto u Švedskoj. A ovdje kući nekada pa bude on 2 mjeseca, 3 tako. Aha. A ti si imao boravak ovdje pa si se vratio Pa nazad? imam, da. A, super. Imaš i djece ovdje? Ja sam prvi u familiji u Bosni i Hercegovini, na cijeloj Bosni i Hercegovini. Najviše imam srodstva djece. Mašala. Imam 14 svoje djece. 14. A imam 18 unčadi, a 22 pravunčadi i 2 čopunčadi. To znači bijeli pčela. Pa sve Jel to sve sa jednom ženom? jest. Mašala. Jel živa ona? Moja žena mlađa od mene 8 godina. O, pa izmeti još uvijek dobro. A ja sam prvak u cijeloj Jugoslaviji bivšoj. Imam zlatnu medalju, imam tromjesečni udarnik, pa imam zlatnu medalju, dobio sam rada, pa imam 43 godine radnog staža, pa 85. godine ošao sam u penziju još. A prvak bio u poslu, znači, jel? Pa da, Šta se radio? Teške poslove radio? da ti kažem, ne mogu da ti kažem, tako baš neš vjerovati. Hoće. Najmlađi učitelj na svijetu, što sam bio učitelj, ja, sa najmanjom školom. A ošao sam u armiju nepismen. Pa sam završio školu, u školu išao u tečaj taj vojni. Pa za 14 dana postao sam učitelj. Dongo Ferenc, bio Slovenac, ošao u Užičku Požegu da uči drugi tečaj. A mene predvodi da ja dovršim taj svoj tečaj. I naučio. Nisam ni toga tečaja završio. Ošao sam na kurs radiotelegrafiste, pa sam završio radiotelegrafist, pa sam bio na centralu u Kraljevu i to sam završio, pa ošao bio čato u vojsci, kao da sam bio čato. I doguro do učitelja? Ja poslužio od 14 dana poslužio. Znači, to je znači dokaz da nikad nije kasno i da se uvijek može. Pa to je to. Može. A reci mi, gdje te je zadesla rat, agresija na Bosnu i Hercegovinu, zadnja ova? Pa u Bosni. Prijedor. Pa u Prijedoru. Kako si predeverovao? Jesi pogubio familije mnogo? Jes, ostao sam pred oca, ali nije baš konačno ubijen, nego jes oštećen zdravlju i tako da je podlegao smrt. Da, da. Strašna je tragedija u Prijedoru. Kako je sad situacija dole? Pa čuj, sad nije loše. Ti si iz okoline Prijedora, kojeg mjesta? Tačno iz Prijedora. Tačno iz Prijedora. Da, ali ja sam u Sanskom Mostu rođen, a uzeo sam zemlju i kuću u Prijedoru, to sam dobio i sve u Prijedoru. I sad živiš bez ikakvih problema? Sad živim bez ikakvih problema, samo vam je to još najveće što sam, tako sam protakao u svemu tome. Hvala ti, moj Smajlo, za ovaj razgovor.